Adam Džogani bio je učesnik Realitija Zadruga u trećoj sezoni i zaista je napravio neviđenu pometnju. On je u toj sezoni, a ja mislim, bio u nekoj kratkoj vezi sa Natašom Moskvom, međutim ta veza na kraju nije opstala. Ali ono što je on rekao na red televiziji šokiralo je milionski auditorijum. Kako ti je ša djelovao kada ste bili zajedno u bijeloj kući, pitala ga i voditeljka. Ne znam da li sam ikada ovo rekao, ako se sjećate, ja sam bio ga za jedne nedelje, ja sam stavio nenada za omiljenog da bi ga odvojio od Dragane Miter. Ja to unutra nisam smio da kažem. Njegova bivša žena je ušla tada na kratku u reality, on se povukao i uspio da se iskontroliše. Mene su tad napadali da sam tamo radio nešto iz koristi. Ja tamo ništa nikad nisam radio iskoristi, imao sam najbolju moguću namjeru, rekao je Adam Džogani. Na red televiziji je otkrio do sada nepoznate i neviđene stvari koji su možda neki znali, neki nisu. A onda je pitala voditeljka što ga to nije spriječilo kod tare, pa nije ušla. Ivana. Govorio je. Adam Čugani u emisiji na red televiziji rekao da je on spriječio raspad braka u trećoj sezoni, ali nažalost, dogodio se ove godinu dana nakon toga, jer kaže on Ivana nije ušla.